Do prvog kruga predsjedničkih izbora u Hrvatskoj ostalo je 25 dana. Trka neizvjesna, a svaki glas bitan. Prije 5 godina aktualna predsjednica u drugom krugu izbora u Bosni i Hercegovini ubjedljivo je pobijedila svog protukandidata. Razlika je bila oko 32.000 glasova. U objavi kandidature Kolinda Grabar-Kitarović dotakla se i položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ustrajat ću na zaštiti njihove konstitutivnosti i jednakopravnosti. Hrvati su jamac opstojnosti i europske budućnosti Bosne i Hercegovine. S druge strane, Zoran Milanović, kako sada stvari stoje, nema namjeru dolaziti u Bosnu i Hercegovinu. Da li to znači da ne računa na glasove iz naše zemlje? To su hrvatski birači, takvi su po Ustavu, ali poznati su bili moji stavovi i prije. Tamo sam odlazio ne po novac i ne po glasove. Ići u kampanju u drugu državu smatram nemoralnim. Prema predviđanjima pojedinih analitičara, upravo bi glasovi iz Bosne i Hercegovine mogli donijeti prevagu i odlučiti ko će biti predsjednik. U odnosi snaga otprilike izjednačeni, a u ovom momentu u drugom krugu sigurno će ti odnosi snaga između nje i Milanovića, jer pretpostavljam, gotovo sam siguran da će u drugi krug ići njih dvoje, biti otprilike izjednačen, svaki glas je presudan. Iako kandidati dobrosusjedske odnose stavljaju među prioritete, kogod da pobjedi, nekog drastičnog zaokreta u politici neće biti, smatra profesor Božo Skoko. A ono što je jako zanimljivo jeste da sva tri predsjednička kandidata na isti način doživljavaju Željka Komšića u predsjedništvu, odnosno njegovu ulogu, i mislim da bi za sve njih on i dalje bio nekakav nepoželjan sugovornik. I to je nešto što blokira bilo kakav napredak u nekakvim razgovorima na visokom nivou. Skoko je mišljenja da će Brisel u narednom periodu utjecati na hrvatsku politiku i njen odnos prema susjedima kako bi se riješila otvorena pitanja. A neka od njih samo sa Bosnom i Hercegovinom su granica, državna imovina, Pelješki most i Trgovska gora.